Izidor Ostimenis je pobožni pčelar. U svom kraju postao je poznat po svojim pčelama i košnicama. Volio se baviti pčelama. No jednoga dana primijetio određeni problem sa pčelama. Njegove pčele počele su umirati i proizvoditi vrlo malo meda. Ovo ga je zabrinulo. Pokušao je raznim metodama liječenja, no ništa nije pomoglo. A onda mu je došao na pamet stih iz Biblije, 1 Petrova 5.7, svu svoju brigu bacite na njega jer on se brine za vas. Tako je pčelar problem predao Bogu, želeći zaštititi svoj pčelinjak, umjesto jednog od okvira u košnicu je ugradio ikonu Isusova raspeća. Da je predao Isusu da on zaštiti njegove pčele od bolesti. Kad se sve ponovno vratilo u normalu, na pravo iznenađenje, i Sača je počeo liti med, odlučio otvoriti košnicu sa ikonom. No onda je vidio pravo čudo. Pčele su poštivale Isusov lik. Kao što vidite, voštane stanice prekrivale su gotovo cijelu ikonu osim Isusovog lica i dobog razbojnika. Zli neprobrađeni zlikovac bio je prekriven voskom. Pčelar je odnio ovu ikonu samostan, ponudio ga redovnicama. One su Isusu shvatile da ovdje riječ o čudu, no pitale su se da li možda ovaj fenomen može objasniti, možda se to dogodilo jer je zlato korišteno za pozlatu. Ponovno su odlučili testirati. Izidar je ponovno ponudio košnicu u čast svetaca i mučenika i ponovno se dogodilo isto. Svaki put pčele su pokazivale poštovanja bez obzira na korištenje boje i materijale. I s ljubavlju su brinule o svetoj manastirici. Bez obzira li to bio Krist, Sveti Stjepan, odnosno Majka Božja. Dok se mnogi rugaju sa svetinjama, pčele bivaju na neki način primjer ljudima. Ali ako ste Isusov sljedbenik, već ste njegov prijatelj u Ivanu 15.15. Isus kaže da nas naziva svojim prijateljima jer je s nama podijelio sve što je čuo od oca. Isus će činiti za vas velike stvari. On ti želi pomoći. Ali prijateljstvo se temelji na dijeljenju, otvorenom, iskrenom. Stoga dijelimo sve sa Bogom, kako dobro i tako loše. Jer dobar odnos s Bogom ne gradi se samo kad imamo problem pa mu trčimo. Temelji se na zajedničkim, redovitim trenucima dijeljenja i zajedništva. Steknemo naviku da razgovaramo s Bogom tokom dana. Dok vozimo auto, šetamo psa, kupujemo u trgovini, kuhamo večeru, jer on stvarno želi biti uključen u svako područje našega života. Dok kao i u svakom prijateljstvu, na nama je hoćemo li biti Boži usputni prijatelj ili blizak, intiman prijatelj kojemu sve povjerava i vjeruje.